Mislim da je hrvatsko živio, tako? Aha, da, da, da. Ajde, čitam, može? Ja bih na godišnju Njemačku, a ne na Loštevu. Sor je naša bol. Jeftina radna snaga jednako sor. Ne želimo vaše mrvice, želimo pošteno raditi. Sor, stručno omalovažavanje radnika. Prodajem diplomu magistra Mag-ing agronomije, prvi vlasnik, nikad korištena. Mjera SOR je nastala 2010. godine, međutim zapravo se nekako širila kroz vrijeme i do sad je otprilike u njoj sudjelovalo nekakvih 80.000 ljudi prema podacima koje imamo. U početku nije bila jako popularna, međutim sve više se popularizirala upravo zato jer je radnik poslodavcu potpuno besplatan, što je naravno prilično privlačno. U početku se također mogli koristiti samo oni kojima je stručan ispit obavezan, a onda se s vremenom širila i na neke druge kategorije, a zadnjim izmjenama zakona se proširila i na srednjoškolsko obrazovanje. Točan iznos je u početku bio 1600 kuna, popeo se na 2400 i u zadnjoj varijanti je 2620, što je zapravo jednako neto iznosu minimalne plaće. Nije problem što svi dobivaju isto, problem je što svi dobivaju nedovoljno. To je problem zato jer što god ste vi završili, od 2620 kuna ne možete u Hrvatskoj preživjeti, to ne može pokriti ni najosnovnije troškove. Mislim da ima jako puno poslodavaca koji na neki način eksploatiraju mjeru, odnosno zapošljavaju kružno jedne godine jednu generaciju sorovaca pa sljedeću. Mnogima koji su počeli raditi odmah na početku je rečeno da oni nemaju nikakve šanse ostati jer će oni uzeti nekog drugoga i premda su hvaljeni kao jako dobri radnici, znali su da nakon godinu dana se vraćaju na burzu, čak i bez one klasične naknade za nezaposlene, jer oni nikada i nisu bili zaposleni. Također su problemi tijela javne uprave, odnosno tijela državne uprave, koje imaju zabranu zapošljavanja pa ni ne mogu zaposliti većinu tih ljudi, nego su opet iskoristili priliku i okreću sorovce da bi pokrili taj nedostatak ljudi. Mi smo stvarno pokušali kroz instituciju u kojima djelujemo i na bezbroj načina poboljšati SOR, od toga da se recimo skrati njegovo trajanje, da se bolje ciljaju korisnici, pa u krajnjoj liniji da se ravnomjernije regionalno raspodijeli korisnici SOR-a. Ništa zapravo od tih naših primjedbi nije nikada bilo usvojeno. Kad stvarno sve druge institucije iscrpiš na neki način, onda ti ništa drugo ne preostaje nego kupiti sve ljude kojih taj problem se tiče i probaš to glasnije reći, mi ne želimo ovako živjeti, mi želimo bolje živjeti i mi smo tu i morat ćete nas uzeti u obzir. Zato smo se zapravo i okupili prvog dana zasjedanja Sabora. 15.9. je zapravo nakon ljetne stanke, prvi dan kada ljudi koji rade u Saboru dolaze na posao, i mi smo upravo htjeli reći, ok, danas vam je prvi dan, ovo je prva stvar što ćete vidjeti, ovo vam je prioritet, vrijeme je da počnete raditi na tome da standard mladih bude bolji u ovoj državi. Ja vam Kada su mladi na minimalcu, kada su nam oduzeta radnička prava, jedino što nam preostaje je da izađemo na ulice. Zato smo ovdje danas. Prosvjed je jedan od oblika građanskog aktivizma koji ima svoje naravno pozitivne stvari, ima i svoje negativne stvari. Ako prosvjedujemo svake 2 sekunde za nešto, sama snaga prosvjeda će se umanjiti, ali to je jedan dobar način da pokaže da oko kojih stvari su građani zapravo zabrinuti i oko kojih stvari su zapravo građani spremni uložiti svoje vrijeme, a ne samo kliknuti na Facebooku ili tako nešto. Prosvjede su jako vidljiv oblik građanskog aktivizma. Ako vas ne zanima o čemu se točno radi, vama će uvijek zapeti za oko i za uho
transparenti, zviždaljke, megafoni, pozornice, koncerti, performansi u javnom prostoru, svi ti neke oblici protestnog slanja poruka koji nisu samo ono uobičajeno pisanje nekih priopćenja, komunikacija putem medija ili dijeljenje letaka. Ja sam početkom 2015. godine prihvatila ponudu za stručno osposobljavanje u jednoj privatnoj firmi. I od samog početka bilo mi je jasno kako stvari stoje. Jer došla sam na mjesto osobe koja je odradila SOR i znala sam da će me jednog dana poslodavac zamijeniti nekim novim SOR-ovcem. Ja vas pitam, pitam njih, a Boga mi svakodnevno pitam i samu sebe. Tko tu koga ne cijeni? Organizatori prosvjeda dobivaju u danima koji dovode do prosvjeda i nakon prosvjeda medijsku pozornost kakvu inače možda ne bi imali i zato im to omogućava da svoju poruku prošire dalje, a nekad prosvjede imaju zaista veliku mobilizacijsku moć. Prošle godine smo recimo imali prosvjed Hrvatska može bolje koji je izvukao na ulice desetke tisuća ljudi u više gradova u Hrvatskoj. Naravno, prosvjedi trebaju biti onako kako demokratskim društvenim prosvjedi izgledaju, a to znači nenasilni, organizirani, prijavljeni sa unaprijed jako dobro definiranim i sigurnosnim mjerama, rutom kretanja, jasno istaknutim porukama i onda zapravo oni ispunjavaju onu svoju pravu svrhu, a to je izražavanje ovoga stava i davanje van glasa građana oko nečega što mi je važno. SOR je loša mjera koja ne potiče zapošljavanje. Zato danas tražimo da se SOR ukine. Povratak pripravništva. Šta to znači? Da svaka mlada osoba na svom prvom radnom mjestu dobije ugovor o radu i dobije plaću, a ne nekakvu socijalnu naknadu. Mi mladi tražimo radnička prava. Mi nismo građani drugog reda. Mi smo budućnost ove države. Osim toga, tražimo i razvoj novih modela potpore zapošljavanja, modela koji će biti učinkovitiji i pravedniji, modela koji neće diskriminirati nikoga ni po kojoj osnovi. Tražimo modele koji će funkcionirati i koji će stvoriti stabilne poslove, poslove koje će mladi dobiti ovdje, a ne da ih moraju tražiti u Irskoj i Njemačkoj. Hrvatska mora i može bolje, jer mladi vrijede više! Sad ste već valjda naučili koji je naš slogan. Mladi vrijede više! Mladi vrijede više!